Ivaniću, možete li nam objasniti izraelsko-iranski sukob? Zašto sada? Zbog čega i zbog koga? Izrael je osnovan 1947. godine. I mnoge države arapske ga nisu prihvatile i praktički više ili manje u stalnom ratu je do sada. Ali ovaj zadnji, faza sukoba je počela 7. listopada 2023. godine kada je Hamas, teroristička organizacija, organizirana, vođena i finansirana od autokratskog režima u Iranu, u jednom danu ubila oko 1400 Izraelaca, nekoliko tisuća je ranjeno i 200 ljudi je uzela kao taoce. To su najveća stradanja nakon holokausta Židova. I došlo je do toga da je Iran, koji razvija nuklearni program. A da li razvija nuklearni program? On sigurno razvija nuklearni, oko toga nema nikakvog dileme. Ima samo dileme da li je on napravio ili nije, veća je vjerojatnost daleko da nije još napravio atomsku bombu. Jer imali smo slučaj, gospodine Graniću, i sa Irakom, kada se tvrdilo da ima oružje za masovno uništenje, da treba Amerika da se uključi u rat isto na poziv Izraela i na kraju se ispostavilo da tog oružja za masovno uništenje nije bilo. To je točno što vi kažete, međutim, puno su bolje i čvršće informacije i ovo je daleko, daleko ozbiljnija stvar. I ono što treba kazati da u ovom ratu stradaju jako civili. To je nešto na što bi Izrael itekako morao voditi računa. Stradaju na svim stranama, ali posebno Palestinci. I morao bi puno više poštivati međunarodno humanitarno pravo i poštivati, civile. Ali Izrael to ne radi kada je u pitanju Gaza. Svjedoci smo šta se dešava u Gazi. Genocid pred očima cijelog svijeta se dešava. Što se tiče Gaze, točno je, to je najveća zamjerka Izraelu da ne poštuje međunarodno humanitarno pravo, dostavu humanitarne pomoći i sigurno je da međunarodna zajednica i Ujedinjeni narodi i Sjedinjene Američke Države svi moraju učiniti više da se međunarodno humanitarno pravo poštuje. Ali ono je umrlo u Gazi, gospodine Graniću. Pa ono je neosporno da je se ono u velikoj mjeri ne poštuje i da je to veliki propust Izraela. Još jedna od stvari je, na tom prostoru sasvim sigurno trebaju biti dvije države, država Izrael i država Palestina. Naravno, ne Hamasova Palestina, ali Palestina suverena demokratska država, a zato treba pomoći međunarodna zajednica i Ujedinjeni narodi, i Sjedinjene Američke Države, i Europska unija, i Arapska liga. Svi moraju biti uključeni u to da se pomogne, da se prvo zaustavi sukob. Ali upravo svi koji ste nabrojali su upali na pitanju Gaze. Nesumnjivo je da je Gaza područje i prostor u kojem ima snažno kršenja ljudskih prava i da je to izuzetno. Kao što je važno pobijediti Hamas, jednako tako je važno poštivati međunarodno humanitarno pravo koje se u Gazi krši. Ono što je dodatno što se tiče Irana, naravno da bi najbolja stvar bila da se prekine sukob, da se prihvati ozbiljne pregovore o zaustavljanju projekta nuklearnog, da se preda Atomskoj agenciji za nuklearnu energiju, da se preda obogaćeni uran i da to je temelj, apsolutno buduće stabilnosti u prostoru. U ovom trenutku sve napore treba uložiti u to da dođe do zaustavljanja, početka pregovora i zaustavljanja vojnog sukoba. Vidimo što ovih dana kaže predsjednik Putin, gdje čizma ruskog vojnika dođe, to je Rusija. Mi smo jedan narod, jedna država. O nikakvim ozbiljnim pregovorima za prekid vatre on ne razmišlja. On jednostavno želi u ovom trenutku, barem ove 4 pokrajine i plus Krim, anektirati potpuno, i to je već napravio, trajno u Rusiju, a ostali dio Ukrajine pacificirati bez naoružanja, bez ikakve prisustva vojnika mirovnih, recimo iz država NATO-a, nikakav ulazak u NATO i slično. Znači, cilj nije samo Ukrajina. Cilj su od baltičkih država do Moldavije, Gruzije, pa Bugarska, Rumunjska, vidite da kako Orban odlično surađuje, Fico u Slovačkoj, šef oporbe Babiš u Češkoj, pa do Srbije i Crne Gore, a Dodik je česti gost u Moskvi. Drugim riječima, itekako su veliki planovi predsjednika Putina, praktički geostrateška, geopolitička, apsolutno kontrola cijelog prostora gdje je bila željezna zavjesa. Najveći problem naravno je Poljska, koja je i velika evropska država, obično naoružana. I nakon toga još dolazi ovaj sukob na Bliskom istoku, u kojem u ovom trenutku se ne vidi završetak. Znači, svijet je u nikad većoj neizvjesnosti nakon Drugog svjetskog rata. Nikad većoj. Je li svijet na pragu Trećeg svjetskog rata? Svijet je zaista vrlo blizu i Trećeg svjetskog rata, a sada su izazovi veliki, ogromni su izazovi za cijeli svijet. A za Europu? Prvo, Europa treba biti još bolje organizirana, još bolje naoružana, primarno mislim radi obrane, mora biti još funkcionalnija i to je nešto, i dobro je da se sada ulaže i da se čak na 5% poveća izdvajanje bruto domaćeg proizvoda za naoružanje, jer jednostavno Europa je ugrožena. Jer Putin, barem dio Europske unije, planira staviti pod svoju kontrolu. A to je sasvim sigurno. Dakle, Europska unija je ugrožena, apsolutno.
I naravno da to može imati na ovaj prostor i kakvih refleksija. Upravo sam htjela to da vas pitam. Ako je Europa ugrožena, koliko je onda Balkan ugrožen? Balkan I je- da li Balkanu prijeti opasnost sa vana da opet neko unutra zapali to burebar? Pa, na primjer, Putinu sigurno odgovara stvaranja novih nestabilnosti, dakle, u Europi. A to je najlakše, naravno, postići u ovom prostoru. Na to nikad se ne smije zaboraviti. Predsjednik Vučić je bio na paradi u Moskvi, Dodik je vrlo česti gost. Drugim riječima, niti malo se ne smije to podcjenjivati. Utjecaj Rusije je sigurno bio i na događanja u Crnoj Gori. Znači, dodatna jedna stvar, predsjednik Trump u ovom trenutku ima svoje strateške interese da je njemu važniji odnosi sa Kinom, sa Rusijom i rješavanje otvorenih pitanja nego, dakle, što je euroatlantsko partnerstvo. Hvala Bogu da ipak NATO sa ovim povećanjem izdvajanja ipak ostaje stabilan i to je ono što je dobro. I treba raditi NATO i Europska unija na jačanju euroatlantskog partnerstva. Ali sigurno je jedno da mi nismo u ovom trenutku prvi fokus Sjedinjenih Američkih Država koji kao lider slobodnog svijeta su bili apsolutno i zaštitnik demokracije. Ali smo očigledno fokus Putina. Ali smo u ovom trenutku spadamo u dio interesa Putina, sigurno. I, dakle, dio našeg prostora neosporno. Koja bi to zemlja mogla biti prva pod utjecajem? Je li to Bosna i Hercegovina, je li to Crna Gora, Makedonija, Kosovo? U ovom trenutku, dakle, sigurno je da postoji utjecaj Rusije, neosporno, ali on još nije, ja bih rekao, razarajući. U ovom trenutku, i baš zato treba iskoristiti vrijeme za jačanje, dakle, i to diplomatskim putem jačanja Europske unije, pomoći svim državama u procesu pristupanja, ali naravno da se svaka država mora izjasniti da će poštivati isto tako, da će poštivati zakone, da će poštivati politiku Europske unije. Kada to kažem, primarno mislim na Srbiju. Mora jasno se izraziti, dakle, što želi, gdje pripada. To je ključ. A što se tiče Bosne i Hercegovine, u Bosni i Hercegovini jednako je opasan secesionizam koji je razarajući. I koji je trenutno na dijelu? On je na dijelu i unitarizam. Bosna i Hercegovina je u procesu stvaranja države. Washingtonski sporazumi je temelj, dakle, jedan od temelja Bosne i Hercegovine gdje je zaustavljen sukob u roku 24 sata Hrvata i Bošnjaka. I to je jedna ogromna stvar. Na temelju toga i kasnije Splitske deklaracije Hrvatska je vojno pomogla prvo obrani Bihaća, a kasnije oslobađanju najmanje 20% zajedno sa HV-om armijom BiH teritorija, dakle, Bosne i Hercegovine koji su okupirali, dakle, Karadžićevi Srbi. I kasnije došli do Dejtonskog sporazuma gdje, kada smo bili u Washingtonu, dakle, Haris Ilečić je predstavio Bošnjake, Hrvati u BiH, Krešimir Subak i ja Hrvatsku. Mi smo se dogovorili da je Bosna i Hercegovina država konstitutivna naroda, 3 konstitutivna naroda i drugih građana koji imaju ista građanska ljudska prava. Tada se razmišlja i dogovor je bio o kantonalnom uređenju i tada smo razmišljali da se to kantonalno uređenje na cijelu Bosnu i Hercegovinu prenese. Kontaktna skupina je 1995. godine u lipnju dala prijedlog za 2 entiteta, 3 konstitutivna naroda i teritorijalno integriranu suverenu Bosnu i Hercegovinu. To je ono temelj. Nažalost, odlukama visokih predstavnika došlo je do promjena da jedan narod ima već 4 puta Hrvatima predstavnika u predsjedništvu Bosne i Hercegovine. To je nešto što se ne smije događati. Apsolutno. O pravima Hrvata u Bosni i Hercegovini i odnosima ćemo malo kasnije. Samo mi recite ovo. Da li je po vama Srbija remetilački faktor na Balkanu ovdje? I da li podržava Dodika i Dodikov udar na ustavni poredak Bosne i Hercegovine? Ovako, ja bih kazao da Srbija je sasvim sigurno u najboljim odnosima sa Dodikom. To je sigurno. Međutim, do sada Srbija isto tako ima odličnu suradnju sa Rusijom. To je sasvim sigurno. Ali u ovom trenutku uvijek je pitanje da li je ta granica prijeđena ili ne. Naprimjer, Dodik treba poštivati sve odluke pravne sudova u Bosni i Hercegovini. Neosporno je da nitko nema pravo na secesionizam. Nitko. Zašto? Jer to je rušenje temelja Bosne i Hercegovine, rušenje temelja Dejtonskog sporazuma, Ustava Bosne i Hercegovine. U ovoj situaciji ne samo to, nego treba još više reći, Srbija treba doprinijeti stabilnosti Bosne i Hercegovine. Hrvatska gleda na Bosnu i Hercegovinu kao prijateljsku, susjednu državu, na europski put Bosne i Hercegovine. Gleda na to da jednostavno pomogne da 3 konstitutivna naroda, dakle, što bolje funkcioniraju, da se poštuju institucije Bosne i Hercegovine i najvažnije, orijentacija i europski put Bosne i Hercegovine. To je ono što je jedina prava budućnost Bosne i Hercegovine. Sama Bosna i Hercegovina treba odlučiti da li će u NATO ili ne. To treba legitimni predstavnici Bosne i Hercegovine. Ali jedini pravi ispravni put Bosne i Hercegovine je sasvim sigurno europski put. Dok vi govorite da Hrvatska podržava, što jeste prijateljska zemlja Bosne i Hercegovine i podržava naš europski put, mi unutar Bosne i Hercegovine, kada je u pitanju naš europski put, ušli smo u slijepu ulicu. Jer nedavno je bilo 30 godina od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma, a Bosna i Hercegovina u najgoroj krizi od potpisivanja Dejtonskog sporazuma, gdje se prijeti secesijom, gdje se prijeti odcepljenjem jednog dijela Bosne i Hercegovine. Ja se slažem da situacija nije dobra, svi moraju doprinijeti, ali ponavljam, separatizam je apsolutno opasan, ovo što kažete na dijelu, ali ne smije biti niti unitarizam,
jer tako nije stvorena Bosna i Hercegovina. Zašto Bosna i drugi put samo malo. spominjete unitarizam? Ko govori o unitarizmu? Gledajte. Zašto je građanska BiH jednako unitarizam? Evo zašto. Samo recite. Ja ću vam vrlo jednostavno reći. Bosna i Hercegovina je država 3 konstitutivna naroda. Prema tome, građanska prava moraju biti jednaka za sve, ali 3 naroda moraju biti konstitutivna. Apsolutno. I to je pitanje. Kada se to riješi pitanje, onda je naravno sva građanska prava za sve moraju biti jednaka, najčešće jednaka, ali što se tiče konstitutivnosti, dakle konstitutivnih naroda, oni moraju imati, dakle svaki narod temeljna prava, ona su definirana. Jedno, da najjednostavnija stvar, prva stvar koju treba riješiti odmah, to je pitanje izbornog zakona. Nakon toga drugih pitanja što Bošnjaci, dakle kažu, treba vidjeti sve odluke Suda Europske unije i tako dalje za ljudska prava, apsolutno sve što je na tapetu, ali pitanje izbornog zakona apsolutno se mora riješiti najčešće jer je to jedan od temelja. I ja tako na to gledam i Hrvatska tako na to gleda. To je vrlo jednostavno pitanje. Nijedan narod drugom ne može birati člana predsjedništva. Ne može. Kako će se dogovoriti legitimni predstavnici naroda da to dogovore? To je najbolje. Puno bolje nego visoki predstavnik. Ali i on ima ta prava. Ali je puno bolje da dogovore zajedno. A može li se po vama riješiti izborni zakon bez ovakav kakav unutar BiH predlaže HDZ, bez presuda Europskog suda za ljudska prava? Ovako, sasvim sigurno da je temelj konstitutivnost. Niko nije ni u snu mislio u Daytonu ili Washingtonu da će neko drugi jednom narodu moći birati predsjednika. Ni u snu nije mislio. Uopće nismo mislili o tome. Drugim riječima, to je nešto što je condicio sine qua non. To mora biti. Sve ostalo je teme koje ozbiljno treba razgovarati. Sve su to legalne, legitimne teme koje treba razgovarati. Znači, drugim riječima, naravno da je to treba čim prije riješiti. I riješiti sva druga otvorena pitanja koje ima ih puno. I kao što vi kažete, Bosna i Hercegovina, dakle, loše funkcionira, dakle, kao država, loše funkcionira, nažalost. Interes je Hrvatske da dobro funkcionira. Interes je Hrvatske da bude stabilna. Ja smatram da sve što jača i na temelju, dakle, federacije, na temelju Washingtonskog sporazuma, na temelju Splitske deklaracije, da treba sve činiti što jača odnose Hrvata i Bošnjaka, sve treba činiti što ih jača i treba se apsolutno sjetiti vremena kako su stvarani ti odnosi i Republika Hrvatska je spremna itekakvu podršku tome dati. Je li izborni zakon rješenje za bošnjačko-hrvatske odnose? Je, apsolutno. A zašto? To je jedino pitanje. To je jedno pitanje koje je prethodno. To je pitanje jer se ruši temelj Washingtonskog i Daytonskog sporazuma. Sve ostalo je na tapetu, sve ostalo je dio, dakle, koju legitimni predstavnici trebaju razgovarati, nema tabu tema, a Hrvatska će itekako podržati suradnju Hrvata i Bošnjaka. Apsolutno. I sve inicijative koje dolaze. Gospodine Grniću, mnogo se Hrvatskoj se spočitava da se upravo zbog tog izbornog zakona previše miješa u unutrašnje odnose Bosne i Hercegovine. Hrvatska je potpisnica Washingtonskog i Daytonskog sporazuma. Čak smo potpisali i sporazum o konfederaciji i federaciji Republike Hrvatske. Na temelju ta dva sporazuma zadaća je Hrvatske apsolutno da brine o tome. Prema tome... Ja to razumijem da i obaveza je Hrvatske da brine o hrvatskom narodu unutar Bosne i Hercegovine. I o funkcioniranju. Ali ovdje govorimo samo o zakonu. Ja ću vam reći samo što je rekao zamjenik državnog tajnika Sjedinjenih Američkih Država. Sad na sastanku u Daytonu. On je rekao sva 3 naroda moraju biti ravnopravna, hrvatski narod mora biti ravnopravan, hrvatskom narodu nitko ne smije birati. To je toliko krucijalno pitanje jer ono ruši temelje. I zato nema pitanja oko, to se mora napraviti, to je stvar apsolutno koju se mora napraviti jer je to temelj Washingtonskog i Daytonskog sporazuma. A šta ako ubrzo ne dođe do rješenja tog izbornog zakona s obzirom na situaciju u Bosni i Hercegovini kakva je? To je veliki problem. To je veliki problem. Hrvatska neće nikad ništa činiti protiv, jer je Bosna i Hercegovina naš prvi i najveći susjed. Da, a bi li mogli zbog izbornog zakona blokirati naš evropski put? Sigurno je jedno da je to toliko važna stvar da će Hrvatska svagdje i na svakom mjestu zato insistirati. Sigurno. Niste mi odgovorili. Osim što će insistirati, da li bi mogla blokirati evropski put ukoliko ne dođe do izmjena izbornog Pa to je zakona? sigurno preduvjet bilo kakvog evropskog puta Bosne i Hercegovine. Vrlo precizno. Dobro. A možete li biti precizni kada je u pitanju gospodin Dodik? Precizno je da gospodin Dodik, ova politika koju vodi sada je separatistička politika koju ruši temelje Daytonskog sporazuma i koju Hrvatska, dakle, ne samo da, i ona je, apsolutno Hrvatska je protiv takve politike. A Hrvatska jeste protiv takve politike, ali svjedoci smo da su mnoge zemlje Dodiku i toj vlasti uveli sankcije. Zašto to nije uradila Hrvatska? I zbog čega ne uvodi sankcije? Ne, Hrvatska je upravo zato što je Hrvatska potpisnica i Daytonskog sporazuma je u drugoj situaciji. Ko što Hrvatska nije ni radi izbornog, ni radi bilo čega, ona je u drugoj situaciji. Hrvatska prema Bosni i Hercegovini, Bosna i Hercegovina ima poseban status za Hrvatsku. Poseban Hrvati konstitutivni narod, a najbliži susjed od povijesti pa dalje. Znači Hrvatska će uvijek biti oprezna oko poteza, ali što se tiče stavova, oni su kristalno jasni. 30 godina je od genocida u Srebrenici. Usvojena je rezolucija o genocidu u Srebrenici u UN. I dalje imamo negiranje genocida. Upravo od onih koji ne žele priznati taj genocid i ne žele se suočiti sa istinom i da su pojedinci iz njihovog naroda počinili taj genocid. U Srebrenici se je dogodio zločin u tom trenutku najveći nakon Drugog svjetskog rata, koji je, dakle, kvalificiran genocidom, što Hrvatska snažno podržava. I svatko koga negira, već samim tim čini ogromnu pogrešku. Ogromnu.
Jer čovjek se mora suočiti s istinom. A istina je da je zločin počinjen. I da je zločin, da je genocid počinjen. I prema tome u tome mora se biti itekako uporan i svagdje na svakom mjestu tu istinu braniti. A kako se odbraniti od onoga što se dešava u svijetu i stvoriti neku bolju budućnost? Možemo li svi zajedno? Nikad veći izazovi za svijet. Cijeli. Nikad veći izazovi. I to je još jedna od stvari zašto mi trebamo biti još bliži sva otvorena pitanja rješavati. To se posebno odnosi na Hrvate i Bošnjake. Jer što se tiče zaustavljanja rata u Bosni i Hercegovini, posebno Hrvata i Bošnjaka, posebno jačanja suradnje Hrvata i Bošnjaka, to je najveći dio mog vremena kao ministra vanjskih poslova. I ja smatram da i danas na tome treba čvrsto raditi. Pa koliko su čvrsti odnosi Hrvata i Bošnjaka, toliko je čvrsta i jaka Bosna i Hercegovina. To je točno. To je točno. Ja s tim slažem. I to je jedan od razloga zašto ja osobno snažno se zalažem za čvrstu suradnju Hrvata i Bošnjaka. I vidite li vi Bosnu i Hercegovinu u skorije vrijeme na dobrom putu u Europskoj uniji ili vidite podijeljenu na 3 dijela? Pa ja mislim, najviše mora doprinijeti sama Bosna i Hercegovina, a s druge strane prijatelji u svijetu nam moraju pomoći. I Europska unija i Sjedinjene Američke Države. I tekako pomoći u tome. S obzirom na povijest, s obzirom da Sjedinjene Američke Države organizirale i Washingtonske i Daytonske pregovore i da Europska unija itekako mora biti zainteresirana za stabilnu Bosnu i Hercegovinu. Stabilnu Bosnu i Hercegovinu. U tom smislu ja vjerujem da je to moguće postići. Ja vjerujem da svaki drugi put je loš. Svaki drugi put je loš. Na prvom mjestu za Bosnu i Hercegovinu i sve narode i sve građane Bosne i Hercegovine, ali je loš i za Hrvatsku. I radi Hrvata i radi susjedstva. Znači, drugim riječima, osobno, snažno podržavam i sve reforme i jačanja suradnje Hrvata i Bošnjaka i u konačnici jačanja suradnje sva 3 naroda, ali bez naravno ikakvih, dakle, sve države su dobro došle koje podržavaju ove principe. I treba učiniti sve napore, apsolutno, da se vratimo na temelje i Washingtonskog sporazuma i Splitske deklaracije i Daytonskog i poslije toga suradnje kroz prijatelja federacije i sjetiti se svih 3 trenutaka i sada radi budućnosti Bosne i Hercegovine, a budućnost Bosne i Hercegovine je važna i za cijelo susjedstvo i za Europu. Znači, vidite Bosnu i Hercegovinu i njen put u Europskoj uniji? Pa ja vidim i podržavam i ja vjerujem da će dobro pobijediti. Gospodine Graniću, hvala vam što ste odvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala lijepa vama na pozivu. I lijepi pozdrav svim vašim gledateljicama i gledateljima. Hvala.